Zahvaljujem predsjedniče. Ovaj trenutak je trenutak sramote. 23. srpnja 2023. živjet će kao dan sramote za sve one zastupnice i zastupnike HDZ-a i njihovih satelita koji su po nalogu Andreja Plenkovića odbili platiti plaću radnicama i radnicima u štrajku. Radnicama i radnicima na koje ste poslali specijalce. I da, sad je potpuno jasno zašto želite da ove sjednice nema. Zašto želite proglasiti ju bespredmetnom? Zato što se vaša sramota vidi. I da, emotivan sam. Jer ljudima koji nakon 40 godina radnog staža imaju 650 ili 670 eura mjesečne plaće, vi niti to ne želite isplatiti. Niti to. Vi ste odlučili čuvati jedan napuhani ego Andreja Plenkovića i po cijenu egzistencije ljudi. Ljudi koji nemaju gotovo ništa. I to ćete im oduzeti. I za to ste glasali. I vi ćete s time morati živjeti. Ali budite svjesni, vi ste ovim glasanjem ego Andreja Plenkovića stavili ispred ljudi. I zbog vašeg ponašanja Hrvatska je danas u potpunosti postala taoc jednog čovjeka. Građani ne mogu ostvariti svoja prava, građani ne mogu ostvariti svoju plaću i vas za to boli briga. Jer vam je vaš šef iznad svega. Hvala. Imamo nekoliko stanki.